né, meu amor? Novinari, drage kolegice i kolege, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti na jednom okupljanju koje je organizirano povodom svjetskog dana Alzheimerove bolesti. Već gotovo dvije godine smo preplavljeni vijestima. Evo, ove instalacije će zapravo prikazuju 4-godišnja doba, a ostaće tu kod nas u bolnici, znači do konca ove kalendarske godine. Vrapče, koja se odlučila da svjetski dan Alzheimerove bolesti proslavimo na ovaj način, na avangardni način, simboličan način, ja bih rekao kako društvo može pomoći potrebitima. I ovdje vidimo da svaki član društva može biti koristan u toj pomoći. Vidimo jedan divan primjer udruge Ozana, korisnici sa intelektualnim poteškoćama pomažu osobama s demencijom. Živjeti s tom bolešću, a mi trebamo zapravo osigurati kao društvo da taj život bude što je moguće više kvalitetan. Nema ovako dugi staž kao bolnica Vrapče, ali zapravo imamo već 30 godina iza sebe, upravo ove godine obilježavamo 30 godina kontinuiranog rada. Usmjereni smo na skrb o osobama s intelektualnim poteškoćama i njihovim obiteljima. Trenutno brinemo o 10 djece predškolske dobi s teškoćama u razvoju i 49 mladih i odraslih korisnika s intelektualnim teškoćama. Kroz sve naše terapeutske i rehabilitacijske programe mi zapravo pokušavamo njih maksimalno osposobiti za samostalan život, a između ostalog svoje sadržaje biramo i oblikujemo tako da zapravo potičemo njihovu što veću integraciju i socijalizaciju u društvo. Ovo je jedna akcija koju smo usmislili u našem Štikeraj kafeu. Znači, Štikeraj kafe postoji od 2013. godine. To je naš jedan poseban program kroz koji zapravo inkluzivna radionica gdje naši korisnici zajedno sa svima ostalim zaljubljenicima upleteni u uključenje zajedno provode vrijeme, druže se i stvaraju. Ostaloga, postdijagnostički suport tim oboljelim i njihovim obiteljima. Pokažite rukavice, tako je. Pokažite se rukavice. Ne, ovako, pokažite da se vidimo na loša, ne mogu reći loša, nego problema.